Poštovani gledatelji, ja sam Josipa Bani, gledate vijesti Mreže TV. Zbog zabrinjavajućeg stanja u Sisačkoj rafineriji i postupaka MOL-a da se 600 tona sirove nafte pod okriljem noći iz Sisačke preveze u Riječku rafineriju, župan Sisačko-moslavačke županije uputit će poziv novoj vladi da jednu od sjednica održi u Sisku. Nedavni postupak MOL-a da 600 tona nafte iz rafinerije Sisak preveze u rafineriju Rijeka pokazuje na koji se način posljednjih godina vodi briga o strateškoj industriji ne samo Sisačko-moslavačke županije, već i Hrvatske. Upozorio je na samom početku 19. sjednice Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije njen prvi čovjek. Mi smo već donijeli odluku prije u ovom sastavu, manje više promijenjenom, da se jedna od sjednica hrvatske vlade održi u gradu Sisku, u našoj županiji, i kako bi jedna od točaka i jedina točka bila razvoj gospodarstva u Sisačko-moslavačkoj županiji. Pod tim prvenstveno mislim na rafineriju nafte Sisak. Kao drugo, to je naravno ne manje bitna Petrokemija Kutina i naravno neki projekti i ono što je strateška odrednica razvoja naše županije od poljoprivrede i turizma. Nedopustivo je, kaže župan, nepoštivanje od strane MOL-a odluka hrvatske vlade. S ove govornice poručujem javnosti da je županija Sisačko-moslavačka, pogotovo župan, apsolutno protiv gašenja ili bilo kakve namjere da se zaustavi proizvodnja u rafineriji nafte Sisak. To je nešto što, vjerujem, svi od nas ovdje na isti način razmišljamo. Župan je uvjeren kako Sisačka rafinerija ima budućnost. I iz onoga što je budući premijer i mandatar sadašnje vlade, gospodin Plenković, rekao, gdje je apsolutno dao potporu opstanka rafinerije nafte Sisak na način da se ona modernizira, ali ne samo da se modernizira, nego evo i da se upravljačka prava vrate pod okrilje hrvatske države, hrvatske vlade. Jerina je, zaključio je župan, nacionalni interes. Gospodarstvo Bjelovarsko-bilogorske županije preživjelo je nekoliko teških godina. Ipak nakon strmoglavog pada situacija se poboljšava i može se reći kako izvoz na razini županije nadmašuje uvoz. Nezaposlenost, loši prihodi i gotovo svi pokazatelji u crvenom obilježavali su gospodarstvo Bjelovarsko-bilogorske županije u razdoblju od 2009. do 2013. godine. Nakon strmoglavog pada došlo je vrijeme za uspon i prema riječima Bjelovarsko-bilogorskog župana u tome se i uspjelo. Da naše gospodarstvo više ulaže, da imamo povećanje zaposlenosti u gospodarstvu, da imamo oporavak kad govorimo o ukupnim prihodima, da je dobitak veći, da je županija primjerice prošle godine došla do toga da bude jedna od onih rijetkih županija gdje naš izvoz nadmašuje uvoz. Trendovi u gospodarstvu danas su bolji od državnog prosjeka i većine drugih županija, dodao je župan Bajs. Mi imamo otprilike sada 1000 i nešto više ljudi koji rade u gospodarstvu. Oporavak obrtništva nakon dugih godina, negative. I u konačnici ono što budi nadu za dobru budućnost je i velika ulaganja. Dakle, gotovo 1 milijardu kuna ulaganja gospodarstva u našem kraju, u prvenstvo moram reći proizvodne pogone. Cilj je biti među prvih 10 u Hrvatskoj po jačini gospodarstva. Pomoći će tome zasigurno i stvaranje povoljne poduzetničke klime prilagođavanjem županijskog prostornog plana. Naime, tako bi investitori lakše dolazili do građevinskih dozvola. Činjenica da građevne dozvole koje izdaje županija su jedne od najbržih u Hrvatskoj. Nemamo ljudi koji su zaduženi za praćenje imalo većih projekata. Vjerujem da doprinose ukupnosti ovih zbivanja. A najvažnije od svega, dakle, ljudi koji ovdje žive mogu ipak očekivati da će se to nastaviti i u budućnosti. Unatoč nedostatku natječaja za povlačenje sredstava iz europskih fondova ostvarene su brojne investicije i može se očekivati kako će ovogodišnji gospodarski rezultati biti bolji od prošlogodišnjih. Gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček i predsjednik stožera za obranu rafinerije Sisak i ININog sindikata Nova solidarnost
Predrag Sekulić otkrili su spomen ploču sisačkom pravniku i političaru Grgi Tuškanu na kući Tuškan. Ustani Bane, Hrvatska te zove, zove, ustani. Uz zvuke poznate hrvatske budnice, najznačajniji i najuticajniji sisački političar u drugoj polovici 19. i prvoj polovici 20. stoljeća Grga Tuškan u Sisku je dobio spomen ploču. Jer današnja situacija u Hrvatskoj neodoljivo podsjeća na doba kada je Grga Tuškan 5. listopada 1885. kao saborski zastupnik svjedočio fizičkom obračunu u Hrvatskoj. Saboru, popularno nazvanom saborskim vriknjakom Banu Kuenu Hedervariju, ističe sisačka gradonačelnica. Hrvatska nije korporacija, Hrvatska se ne bavi optimiziranjem, Hrvatska je zemlja sa ljudima koji imaju obitelji, sa ljudima koji žele raditi, sa ljudima koji žele dobro svojoj zemlji. Ja osobno sam samo radnik, nisam ni pravnik ni političar, ali vriknjake mogu dijeliti. Dijelimo, a učinit ćemo to sutra svi zajedno kao radnici rafinerije nafte Sisak. Otkrivanjem spomen ploče uglednom sisačkom odvjetniku i saborskom zastupniku Sišćanke i Sišćani, ističe gradonačelnica, šalju jasnu poruku budućoj hrvatskoj vladi. Da, kao što je kolega od Grge Tuškana Grženić uputio vritnjak Kuenu Hedervariju, da tako i oni upute vritnjak svima onima koji žele narušiti energetsku samostalnost Republike Hrvatske, oni koji ne žele da hrvatska nafta se prerađuje u hrvatskim rafinerijama. Rafinerija posluje pozitivno, rafinerija može i dalje graditi ovaj naš grad. Treba čvrsta ruka, čvrsta politička volja i reći ne Mađarima i Mađaronima, a sve u dobrobit kako našeg grada, tako i cijele nam domovine. Podsjetimo, MOL je upravo na 25. obljetnicu Dana neovisnosti Republike Hrvatske bez znanja hrvatskih članova uprave prevezao 600 tona sirove nafte iz Siska u Rijeku, zbog čega u Sisku strahuju kako je time poslana poruka o ostvarenju cilja, a to je zatvaranje rafinerije Sisak. Povoljna početna cijena zemljišta, adekvatna radna snaga i zacrtan cilj razvoja. Poduzetničku zonu Bregovci u Velikom Grđevcu svrstavaju u jednu od najuspješnijih u Hrvatskoj. Naime, sve su parcele rasprodane, pogoni su sagrađeni i zaposleno je lokalno stanovništvo. Uz priču o uspješnom turističkom projektu gradnje sportsko-rekreacijskog centra, općina Veliki Grđevac može se pohvaliti i potpuno rasprodanom poslovnom poduzetničkom zonom Bregovci. Iako nije do kraja komunalno uređena, na 5 hektara nekad poljoprivrednog zemljišta pogone je izgradilo 5 poduzetnika koji se bave isključivo preradom domaćih sirovina. Drvno-prerađevačka je tu prisutna priča, zatim prerada voća i povrća, prerada ljekovitog bilja i evo ova zadnja što smo realizirali, znači prodaju te parcele gdje se ishode određene dozvole za izgradnju. To će biti znači pogon za preradu, doradu, koštunjastog voća. U poslovnoj poduzetničkoj zoni Bregovci zaposleno je 50 ljudi, a još toliko bi trebalo dobiti posao ako se nastavi izgradnja zone. Planiramo proširenje poslovne zone, znači imamo mogućnost u nastavku tih parcela još osnovati 3 do 4 nove parcele. Oni su malo uvjetovani jednom cestom koju isto tako sad projektiramo, koja će biti zapravo jedna mala zaobilaznica oko centra Velikog Grđevca. Cilj te obilaznice je poduzetnicima omogućiti direktan dolazak na svoje parcele, poručuje načelnik Dautanac. Tako bi se i smanjio promet u samom centru Velikog Grđevca. Ne smo zaboravili da i naše ministarstvo imaju novce koje su isto tako namijenjene za poboljšanje gospodarskog razvoja. Barem tako pričaju stalno da će nešto gospodarstvo pokrenuti, da će pokrenuti. Evo, mi očekujemo da i oni pokrenu to gospodarstvo. Uređenje poslovne poduzetničke zone Bregovci ima i drugi cilj, a to je otvaranjem radnih mjesta zaustaviti odlazak mladih iz Velikog Grđevca u daleke zemlje. Slijedi pregled kratkih vijesti.
kutinski ogranak Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata u petak 14. listopada organizira obilježavanje 25. obljetnice oslobođenja Bujavice, prvog mjesta oslobođenog u Hrvatskoj u Domovinskom ratu. Za tu prigodu u 17 sati iz Kutine prema Bujavici kreće svečana kolona pod nazivom Nitko prije nas. U Bujavici kod spomen ploče položit će se vijenci i zapaliti svijeće. Obilježavanje oslobođenja Bujavice bit će nastavljeno i u subotu, 15. listopada, i to polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća kod centralnog križa na Kutinskom groblju te nogometnom utakmicom. Svi gastroljupci u Velikoj Gorici do nedjelje mogu uživati u vrhunskim turopoljskim jelima i ostalim delicijama na manifestaciji 15 godina gastroturopolja. I ove godine restorani će predstaviti ono najbolje iz svoje ponude uz goste iz Korčule, Lastova i Slovenije te najbolja vina iz Zagrebačke županije. Vrhunac manifestacije je nedjeljni turopoljski ručak na kojem će posjetitelji moći uživati na otvorenom uz cjelodnevni kulturno-zabavni program ispred muzeja Turopolja. Da ne bi slučajno usfalilo hrane, tu je i velika tava u kojoj će se kuhati gulaš, to je par tisuća porcija i na gastro Turopolja svi koji dođu sigurno će dobro, obilno, kvalitetno ručati za relativno vrlo male novce. U nedjelju u centru Velike Gorice je zatvoren promet, okupi se nekoliko tisuća građana i zapravo ručamo svi na jednom mjestu. Uz bogatu gastro ponudu posjetitelji će moći pogledati izložbu kojom se prigodno obilježava 15 godina gastro Turopolja. Ovoga će vikenda 15. i 16. listopada Ivanić grad postati središtem gastronomije. Već 12. godinu za redom bit će održana najposjećenija jesenska manifestacija Bučijada. Sajam buča i bučinog ulja, kulinarski show, izložba i instalacija od buča kao i zabavni glazbeni program samo je dio gastronomske i turističke ponude na nekoliko lokacija u gradu. Na sajmu buča, proizvode od buče izlaže preko 200 izlagača iz cijele Hrvatske, od čega je samo 27 proizvođača bučinog ulja. Tu su i brojni sadržaji. Novosti ovogodišnje Bučijade su park skulptura, instalacija od buča, gdje će u gradskom parku biti izloženo 10 instalacija iz skulptura koje možete pogledati. Tu su i brojne radionice, gastro radionice poznatih hrvatskih kuhara na kojim ćete naučiti nešto novo o kako se spremaju jelovnici od buča. A ako želite kušati dobru hranu jelovnike od buča, dođite u naše restorane koji se pripremaju svake godine sa kreativnim jelovnicima od buča. U petak 14. listopada kutinski kontakt policajci u suradnji sa policijskim službenicima za prevenciju policijske uprave Sisačko-moslavačke održat će edukativno predavanje Zlatna jesen. Cilj predavanja je upoznati starije osobe s načinima prijevare na koje mogu naići, te kako da prepoznaju prevarante i kako da se od njih zaštite. Sve češće se bilježe kaznena djela na štetu starijih osoba. Predavanje će biti održano u Kutinskom domu umirovljenika s početkom u 11 sati. Sve čari drva, od sirovine do gotovog proizvoda, bit će predstavljene na Ambijenti 43. međunarodnom sajmu namještaja, unutarnjeg uređenja i prateće industrije. Sajam je ove godine potpuno redizajniran te podijeljen u nekoliko tematskih priča. Da su ovaj najstariji, ali gotovo zaboravljeni zagrebački sajam izlagači prepoznali, govori i činjenica da se izložbeni prostor povećao s 2 na 20 tisuća kvadrata. Na Zagrebačkom velesajmu otvorena je Ambijenta. Ove godine na sajmu na kojem će biti predstavljene sve čari drva i proizvoda od ove vrijedne sirovine sudjelovat će čak 323 izlagača iz 25 država svijeta. Da sajam ponovno postaje atraktivan govori činjenica da je izlagački prostor s 2000 metara kvadratnih koliko je iznosio prošle godine povećan na čak 20 tisuća. Vjerujemo da je ovakvom koncepcijom grad Zagreb prepoznavši zapravo koliko je drvnoj industriji potreban jedan uzlet, na najbolji mogući način je omogućio da se to na izložbenom prostoru pokaže. Ove godine napravljen je redizajn sajma koji je podijeljen u nekoliko tematskih priča. Osim izložbe svih vrsta namještaja, posebnost ovogodišnjeg sajma je Design District na kojem će biti predstavljena dizajnerska dostignuća u industriji namještaja. Ono što se može tamo vidjeti su čak i neki svjetski nagrađeni dizajn
proizvodi i svakako pozivamo sve posjetioce da obavezno dođu u naš taj paviljon broj 7, jer tamo ćete vidjeti najbolje od najboljeg i što se sve u Hrvatskoj može proizvesti. Osim onima koji će ovdje pokušati pronaći inspiraciju za uređenje doma, Ambijenta je u velikoj mjeri okrenuta proizvođačima iz drvne industrije, koja u ukupnom izvozu države sudjeluje s 10%, a čak 70% svog profita ostvaruje na inozemnim tržištima. Upravo i cilj Ambijente promovirati tu vrlo važnu domaću gospodarsku granu. Ovdje se okreću milijarde iz našeg prerađivačke industrije, odnosno drvne industrije i proizvodnje namještaja. Ova industrija se upravo nalazi i veže na naše resurse, a to su šume i ruralni prostor, i ovo nam omogućava razvoj ruralnih prostora u Republici Hrvatskoj. Jako velik potencijal je ove industrije i to moramo iskoristiti uz kvalitetu sirovine, kvalitetne hrvatske šume koje imamo, dakle velik potencijal, to moramo iskoristiti. Sajam traje do 16. listopada, a cijena ulaznice 30 kuna. Ako je suditi po brojnosti programa uz ovogodišnji mjesec Hrvatske knjige, koji će se odvijati u svim odjelima Narodne knjižnice i čitaonice Vlado Gotovac Sisak od 15. listopada do 15. studenoga, odabran je pravi moto. Čitam 100 na sat. Ovogodišnji moto mjeseca Hrvatske knjige, manifestacije koja se odvija pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture, je Čitam 100 na sat. U Sisku, gdje su brojne aktivnosti pripremljene u odjelu za odrasle, u ogranku Caprak te u dječjem odjelu, znaju kako ljubav prema knjigama pobuditi već kod najmlađih. Mjesec knjige u dječjem odjelu zapravo počinje besplatnim upisom prvačića. Naime, knjižnica već tradicionalno učenike prvog razreda besplatno upisuje u knjižnicu, jer nam je želja da mladima približimo knjigu, da kod njih razvijemo naviku dolaska u knjižnicu i služenja knjigom. Dječji odjel bit će najvećim dijelom u duhu Ivane Brlić-Mažuranić, a brojni programi najavljeni su i u ogranku Caprag. Imamo niz aktivnosti kao što su vođeno čitanje za korisnike Centra za rehabilitaciju Komarevo i Centra za radnu terapiju i rehabilitaciju Sveti Vinko Paulski iz Oborova. Također krenut ćemo i sa prvom fazom natjecanja za peto čitanje naglasa za peto, dakle mi već krećemo sa pred natjecanjima za sljedeću godinu. I 3.11. Imamo predavanje magistrice znanosti Daše Poredo-Šlavar, terapijske vrijednosti čitanja. Zanimljivo će biti i u odjelu za odrasle. Kao što dječji odjel i ogranak Caprag imaju organizirane posjete učenika prvih razreda osnovne škole našim odjelima, tako i mi svake godine organiziramo sa srednjoškolcima prvi razred srednje škole. Dakle, nastavimo sve prve razrede dovesti u knjižnicu, isto sa ciljem da im približimo prostor i da im približimo knjigu. Tu su i brojne izložbe i književni susreti koji će Sisačku knjižnicu u mjesecu Hrvatske knjige pretvoriti u središnje mjesto kulturnih zbivanja. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.